Glava 20. A Sofar Namačanin odgovori i reče: Zato me misli moje nagone da odgovorim i zato hitim. Čuo sam ukor koji me sramoti, ali će duh iz razuma mojega odgovoriti za me. Ne znaš li da je tako otkako je vijeka, otkako je postavljen čovjek na zemlji? Da je slava bezbožnih za malo i radost licemjerova za čas. Da bi mu visina doprla do neba i glava se njegova dotakla oblaka. Nestaće ga za svakda kao kala njegova. I koji ga vidješe, reći će: Kuda se djede? Kao san odletjeće i neće se naći i iščeznuće kao noćna utvara. Oko koje ga je gledalo neće više, niti će ga više vidjeti mjesto njegovo. Sinovi njegovi umiljavaće se siromasima i ruka će njegova vraćati što je oteo. Kosti će njegove biti pune grijeha mladosti njegove i oni će ležati s njim u prahu. Ako mu je i slatka u ustima zloča i krije je pod svojim jezikom, čuva je i ne pušta je, nego je zadržava u grlu svom, ipak će se jelo njegovo pretvoriti u crijevima njegovim, postaće u njemu jed aspidin. Blago što je proždro izbljuvaće, iz trbuha njegova istiraće ga Bog. Jed će aspidin sisadi, ubiće ga jezik gujinji. Neće vidjeti potoka ni rijeka kojima teče med i maslo. Vratit će muku, a neće je pojesti. Prema blagu bit će promjena i neće se radovati, jer je tlačio i ostavljao uboge, kuće je otimao i nije zidao, jer nije nigda osjetio mira u trbuhu svom, ništo mu je najmilije neće sačuvati. Ništa mu neće ostati od hrane njegove, zato ne može dobro njegovo trajati. Kad se ispuni izobilje njegovo, tada će biti u nevolji, sve ruke nevoljnih udarit će nanj. Kad bi napunio trbuh svoj, poslaće nanj Bog jarost gnjeva svojega i pustit će kao dašt na njega i na jelo njegovo. Kad stane bježati od oružja gvozdenoga, prostrijelit će ga luk mjedeni. Strijela puštena proći će kroz tijelo njegovo i svjetlo gvožđe izaći će iz žuči njegove, kad pođe obuzeće ga strahote. Sve će tame biti skrivene u tajnim mjestima njegovim. Proždrije će ga oganj neraspiren i ko ostane u šatoru njegovu, zlo će mu biti. Otkriće nebesa bezakonje njegovo i zemlja će ustati nanj. Otići će ljetina doma njegova, rastočit će se dan gnjeva njegova. To je dio od Boga čovjeku bezbožnom i našljedstvo od Boga za besjedu njegovu.